Dobrodošli u lekciju zamjene gerunda gerundivom u latinskom jeziku. Kao što znamo, gerund je latinska glagolska imenica koju najbolje možemo poistovjetiti s hrvatskom glagolskom imenicom na nje, a gerundiv je posebna vrsta pasivnog participa kojega se na hrvatski jezik može prevoditi jedino opisno sa onaj kojega treba ili ona koju treba ili ono koje treba. E sad, u nekim situacijama latinski jezik ne podnosi upotrebu gerunda, već traži da ga se obvezno zamijeni gerundivom. To je u situacijama u kojima iza gerunda dolazi objekt u akuzativu. A to je vrlo česta stvar. Objasnit ćemo zašto. Moje ime je Matija Zorić, po struci sam profesor latinskog jezika i rimske književnosti i grčkog jezika i književnosti. Evo dakle famoznog objašnjenja zašto iza latinskog gerunda najčešće stoji objekt u akuzativu. U hrvatskom jeziku je pravilo da iza glagolske imenice na nje najčešće stoji objekt u genitivu. Odnosno obvezno stoji objekt u genitivu. Recimo, gledanje koga čega televizije, trčanje koga čega utrke ili maratona, učenje koga čega latinskog jezika. Međutim, pravilo u latinskom jeziku je da iza gerunda objekt slijedi u onome padežu kojega je inače kao objekt imao glagol od kojega je gerund izveden. Naravno da većina glagola ima objekte kao izravne objekte u akuzativu, pa onda i njihovi izvedeni gerundi, kao što je aedifico, aedificare, imaju objekt koji mora stajati u akuzativu. Najčešće se ova situacija zamjene gerunda gerundivom događa u latinskim prijedložnim frazama, odnosno izrazima koji počinju prijedlogom. Dakle, prijedlog ad obavezno zahtjeva da iza njega cijela fraza stoji u akuzativu, zato gerund stoji u akuzativu. Međutim, taj gerund aedificandum, građenje, ima također objekt u akuzativu, zato što glagol aedifico, aedificare ima izravni objekt u akuzativu. To se dakle preslikava i na gerund. Zato kasas mora stajati u akuzativu. Mi bismo uvijek rekli za koga što građenje, dakle do tu je isto kao i u hrvatskom jeziku. Međutim, onda bismo dalje imali genitiv koga čega kuća, a latinski ima akuzativ, zato što inače aedifico, aedificare zahtjeva objekt u akuzativu. Dakle, stavili smo zvjezdicu jer latinski jezik takav tip izraza ne podnosi i zamjenjuje ga drugom sličnom vrstom izraza u kojoj je umjesto gerunda upotrebljen gerundiv, a budući da je gerundiv deklinabilan, odnosno promjenjiv i po rodovima i po padežima, može ga se i mora ga se savršeno uskladiti sa ovim posljednjim objektom i onda se izraz preoblikuje u ad aedificandas casas. Naravno, sve mora stajati u akuzativu jer prijedlog ad zahtjeva da njegov objekt u njegovoj frazi stoji u akuzativu. Dakle, mi bismo rekli za građenje kuća, a latinski bi rekao za kuće koje treba izgraditi i to vrlo često bi pomaknuo i pomakne glavu izraza, a to je sada casas na prvo mjesto, a aedificandas kao njegov pasivni particip, odnosno gerundiv, na drugo mjesto. Dakle, što se u latinskom događa? U takvim izrazima u kojima gerund ima objekt u akuzativu, obvezno se vrši zamjena gerunda gerundivom, tako da i gerundiv i taj objekt koji je stajao u akuzativu zajedno dakle, se slažu, kongruentni su u rodu i padežu i taj padež mora odgovarati onoj ishodišnoj glavi izraza, jer nemojmo zaboraviti, prijedlog je glava cijeloga ovoga izraza. Ono što se još sporadično, a zapravo je važno,
dogodilo pri preoblikovanju takvog izraza, da kasas koji su bili unutar ovoga manjega izraza sa gerundom, dakle je bio objekt ovoga gerunda. Gerund je bio glava toga izraza. A u zamijenjenoj konstrukciji gdje je došao gerundiv, zapravo su kuće postale glava tome gerundivu. Jer gerundiv naravno funkcionira kao neka vrsta atributa. Ne moraju se ovakve situacije događati samo u izrazima kojima je glava prijedlog kao ovaj ad. Mogu se događati i u situacijama u kojima je glava, recimo, imenica kao Kupido. Dakle, želja, kao i u hrvatskom, tako i u latinskom, želja iza sebe kao glava izraza može imati objekte u genitivu. Dakle, želja, učenja, i mi bismo sada u hrvatskom rekli latinskog jezika, međutim u latinskom stoji koga što latinski jezik, zato što skio skire, od kojega je tvoren ovaj gerund, ima inače objekt u akuzativu. Opet smo označili zvijezdicom jer u latinskom jeziku teško da ćete naći ovakvu strukturu. Dakle, Kupido je glava cijelog izraza, ona ostaje nepromijenjena, dakle želja. I sad, gerund prelazi u gerundiv i slaže se u rodu, broju i padežu sa krajnjim objektom lingvam latina, a sve ukupno njihov padež cijeloga ovoga izraza, manjega izraza, mora biti po diktatu glave cijeloga izraza, a ta glava zahtjeva da sve stoji u genitivu. Budući da je lingva latina iz prvotnog slučaja, koja je, dakle, u tom nedopuštenom slučaju u latinskom zapravo bila objekt, sada postala glava izraza, a particip je postao njezina dopuna, odnosno gerundiv je postao njezina dopuna. Zato se najčešće u latinskom jeziku događa da onda onaj dio izraza koji je postao glava dođe na prvo mjesto, a ono što je postalo dopuna ide na drugo mjesto. Dakle, gerund funkcionira kao glava manjega izraza, ali gerundiv ne. Gerundiv funkcionira kao dopuna manjega izraza, odnosno njegove glave. Zato ćemo najčešće pronaći ovakav oblik: Kupido, lingva i latina i sciendai. Želja, doslovno za latinskim jezikom kojega treba znati, odnosno želja za znanjem latinskog jezika. Evo, ja se nadam da je vaša želja za znanjem latinskog jezika velika, jer to je i božanski i carski jezik, uz to je i najljepši na svijetu, pa se nadam da ćete i u buduće gledati ove i druge edukativne video materijale o latinskom jeziku i rimskoj književnosti.